automatsku pužni stroj za punjenje praha za mlijeko u prahu, proteine, prah korijena lotosa. Punjenje i punjenje vikom, visoka preciznost i stabilan rad. Usvojen je upravljački vijak servo motora, preciznost punjenja je visoka, cijeli stroj je izrađen od nehrđajućeg čelika 304, otpora na prašinu i hrđu. Brzina stroja za brtvljenje doseže do 50 limenki u minuti, visoka proizvodna učinkovitost. Servo kontrola cijelog stroja čini da oprema radi sigurnije, stabilnije i pametnije.